Ali to nije jedina ludost koja se jučer dogodila. Vidjeli smo da je Ustavni sud, da to je grupa ljudi koja nije izabrana od vas, od naroda. Naroda koju može krivo izabrati, ja sam najbolji dokaz, ali iza vas. Dakle, ti ljudi, njih 10, su skoro 400.000 građana koji su pri zdravoj svijesti, potpisali inicijativu za izmjenu Ustava, ne zakon Ustava, rekli da im je to bez veze, da nije jasno, da je to štetno i uređenje. To je Ustavni upad. To je Ustavni upad. Se nikad u Hrvatskoj nije dogodilo i baca potpuno novo svijetlo i novi snop svijetla na ponašanje svih nas koji moramo štititi Ustava. A ja razmatram svoje opcije jer očito na njihovu zaštitu moralno poštenje ne mogu računati. Tu je crta pređena, dakle u blatnom čizmom, da se vidi tragovi. Prešli su crtu, na moje iznenađenje donijeli takvu odluku, ja sam računao da će zabraniti referendum o izmjeni zakona. To se uvijek može ako se želi, ako igraš za Plenkovića. Ali dirati se u pravo naroda 400.000 potpisa da se mijenja hrvatski ustav i to zabrani, to je zabranjeno, dakle to ustav ne dopušta. I opet, ko za vraga, ja sam taj koji je taj članak Ustava i taj dio Ustava proveo kroz svoje ruke 2010. godine, kad se Plenković kao čato vraćao iz Pariza i zivkao me da mu dam savjet gdje da ide u Ministarstvo vanjskih poslova, mene i Milanovića, ili da ode kod Josipovića za savjetnika za europske poslove. To je taj šesti mjesec 2010. godine, ja sam živ svjedok, ima nas još. Dakle, ti ustavni sudci, prvo, nisu mi nikakvi stručni autoriteti, jer to je nepismeno što je radi sam. Ali da su profesori iz kadra, to je zabranjeno ponašanje. I to hrvatski narod mora znati, jer 400.000 koji su dali svoj potpis, to moraju znati, znaju i osjećaju. Ja nisam ljubitelj referenduma, to je opasno sredstvo. Svašta se može izrobiti. Referendum može većina ukinuti prava manjine. Referendum na primjer, to nije dobro. Ali ovdje se ne radi o ukidanju prava manjine, radi se o pokušaju da se jedno stanje pojasni u interesu zaštite ljudskih prava, ništa sporno u stvari. Pa meni je to bilo bez veze. I tako je prošao taj naboj, pa šta sad čekamo? Mislim, neka ide taj referendum, što ti ispalo bi, pazite dok je ta paranoja ide. Te Plenković bio u krivu, on naravno nije bio u krivu, mislim, to je cijelo red protuustavno ponašanje. Dakle, tu su ti nesretnici upali u klopku, štiteći Plenkovića, stavljajući se iznad naroda i onih koji su direktno birani, radeći posao koji mogu raditi samo zastupnici u Hrvatskom saboru, to njih 2/3. 10 no names ili bivših HDZ-ovih propalih političara, neki i SDP-ovi, koji nikada tamo ne bi bili da ih ja nisam izvodio iz šešira. Doslovno, neka se stide. Neka se stide što rade ove države. Referendum ukidanje Ustavnog suda. Naravno, zamjena neće promijeniti. Velika Britanija i tako nema.